Da je sve više žena žrtava nasilja pokazuju podaci Sigurne kuće Banja Luka. U prvih 10 mjeseci ove godine 1003 poziva na SOS telefon prijavila su nasilje i zatražila pomoć. Činjenica da nasilje osim žrtve prijavljuju djeca, komšije, rodbina i prijatelji pokazuje da je svijest o nasilju razvijena, ali ipak nedovoljno. Trenutno u Sigurnoj kući boravi 7 žena i 7 djece i za period 2017. godine imali smo ukupno 67 osoba, 27 žena i 40 djece koji su mjeru podrške u Sigurnoj kući koristili u različitom vremenskom periodu. Finansiranje sigurnih kuća u Srpskoj je i dalje problem. Pojedine lokalne zajednice u budžetima centara za socijalni rad nemaju čak ni planirana sredstva za smještaj žrtava. U vladi Srpske navode da su od ove godine uplate redovnije. Nakon 3 mjeseca rada sigurna kuća nam dostavi broj žena, iznos koji trebamo platiti. Sada plaćamo na svaka 3 mjeseca. To je neki napredak odnosu na to. Plaćano je znači ova prva 2 kvartala, evo treći sad je ukucan u sistem, znači za juli, avgust i septembar treba da bude isplaćeno. Znači, način plaćanja funkcioniše. Blaga kaznena politika glavna je zamjerka i sigurnih kuća. Ne izriče se onoliko kazni koliko je nasilja u porodici. Poražavajući je podatak da nijedan nasilnik nije završio iza rešetaka.